Odlični su za polje, ne kvare se, nema nikakvih problema. Rad je savršen. Ovim riječima poljoprivrednik Slobodan opisuje strojeve austrijske obiteljske firme Pettinger koje već godinama koristi na svom imanju. Upravo oni bili su povod njegova dolaska u Dežanovac gdje je tvrtka proizvodnja opruga Dežanovac organizirala prezentaciju Pettinger pluga, sijačice i balirke. Tvrtka je ustanovljena 1971. godine, specijalizirani smo za proizvodnju opruga i komponenti za poljoprivrednu industriju, a bavimo se i prodajom poljoprivredne mehanizacije. Sjedište tvrtke je u Dežanovcu, ovdje u blizini gdje se sada nalazimo. I evo, okupili smo se danas da prezentiramo tri visoko profesionalna Pettingerova stroja. Tri stroja koje ćemo danas prezentirati su sijačica, plug i balirka. Kao što sam i napomenuo, radi se zaista profesionalnim strojevima. Ono što je jedna posebnost je da prezentiramo prvu balirku koju je Pettinger razvio zadnjih godina, prodanu u Hrvatskoj. Ivan nam je otkrio i nekoliko najvažnijih informacija o strojevima koji su predstavljeni. Balirka je konstruirana na način da je predimenzionirana, tako da, iako je deklarirana da može ići brzinom od 15 km na sat, testiranje su pokazala da to može ići brže, čak do 20 km na sat. Sljedeći stroj koji ćemo prezentirati je sijačica terasem. Ono što bismo istaknuli ovdje je tehnologija sijanja u 48 redi, od kojih se svaki može zasebno kontrolirati. Zadnji stroj koji ćemo prezentirati je isto tako plug većih dimenzija sa 6 brazdi sa sistemom hidrauličnog podešavanja radne širine. Ovaj plug je namijenjen traktorima veće snage od 300 konja na više. Prezentaciji je nazočio i jedan od dugogodišnjih kupaca koji na svom imanju ima gotovo cijeli asortiman Pettinger strojeva. Imamo kratke tanjurače, grubere, plugove, 3, 4, brazde, 5. Imamo rotokosu, prekretač, rotodrljaču, sijačicu i sad evo imamo balirku i sijačicu za direktnu sjetvu. Ja sam jako zadovoljan, prvenstveno sa firmom gdje kupujem, jer su jako korektni i izađe u susret, znači nije ono uzmi samo pa da se riješimo. Pohvalio bi stvarno oprugu Dežanovac prvenstveno. Svoje zadovoljstvo nisu krili ni drugi poljoprivrednici koje smo zatekli na OPG-u Milana Borojevića. Imamo Pettingerove strojeve, prvi smo kupili prije možda 10 godina. Zadovoljni smo, besprekorno rade. Od strojeva imamo rotobranu, imamo sijačicu, imamo skupljač sjena. Odlični su za polje, ne kvare se, nema nikakvih problema. Rad je savršen. Kupio sam rotodrljaču sijačicu prije 4 godine. Jako sam zadovoljan s time, kupio sam novi plug lani. Kupio sam tanjuraču preklani, novu 3,5 metra preklapnu. I ove godine smo još kupili stroj za zgrtanje sjena. S tim nemam nikakvih problema, nemam nikakvih kvarova, to radi uredno i zbilja je dobro. Mladi poljoprivrednik iz okolice Kutine planira kupiti novi stroj. Imamo nekoliko Pettinger strojeva, imamo plug Sero 35, imamo sjetvenu liniju, sijačicu i rotodrljaču i imamo gruber od 3 metra. To smo sve kupili unazad 10 godina i uvijek imamo u planu kupiti neki novi Pettinger stroj. Strojevi su kvalitetni, imamo relativno blizu servis, što je jako bitna stvar kod nabavke rezervnih dijelova i zadovoljni smo općenito sa Pettingerom. Komunikacija sa oprugom Dežanovac je odlična, uvijek brzo i relativno povoljno riješimo što nam treba. Blizu su nam, možemo lako otići do njih i riješiti sve što je potrebno. Plug, sijačica i balirka koje su danas predstavljene izazvale su veliko zanimanje ratara kojima užeglo sunce nije smetalo da pregledaju i najmanje detalje ovih strojeva. Pettinger je stvarno jedna izvrsna firma s kojom stvarno možemo lijepo komunicirati. Ti strojevi su vrlo kvalitetni, vrlo su profesionalno napravljeni, tako da strojevi 5, 7, 10 godina u normalnu primjenu sa obukom od strane naših servisera, to stvarno funkcionira vrlo, vrlo dobro. Ovakve odlike, ali i činjenica kako je Pettinger obiteljska firma sa tradicijom dugom 150 godina, razlog su zbog kojeg ovi poljoprivrednici biraju upravo njihove strojeve.